krećemo u neotkrivene svjetove. Robo vlakovi, snage udružimo, zatim pojurimo. Posjedujem posebnu moć, duboko u sebi. Hrabrost ja ću skupiti i strah pobjediti. Nema zaustavljanja, najjači smo ti i ja. U pustovinama sad jurimo mi. Robo vlakovi, upoznat ćemo prostranstva velika. Robo vlakovi, svi smo spremni, sad je vrijeme za polazak. Robo vlakovi, krećemo u neotkrivene svjetove. Robo vlakovi, nepobjedivi i nerazbojni. Robo vlakovi. Juri, Kej, juri! Mislim da sam dobro s obzirom na jučerašnji kaos. Dobio si popravak i nadogradnju, sinoć. Nadogradnju? Kad tvoje vještine dosegnu određenu razinu, letačke sposobnosti se automatski nadograđuju. Kapacitet tvog pojačivača se unapređuje. Također si dobio nadogradnju svojih vrlo otpornih kotača, vodootpornog sloja i vrlo sofisticiranih tekućina. Wow, nemam pojma što je sve to. Ali mislim da misliš da postajem snažan kao nekada, zar ne? Da, ali još je dug put pred tobom. Baš mi kvariš zabavu. Lansiraj me, može? Lansiraj! Lansiraj! Idemo, idemo! Jeffrey! Vas dvoje ste danas uranili? Došao sam ranije da započnem popravak na morskom području. A ja moram pregledati sve vlakove koji su bili zaraženi virusom. Dobro, udružimo snage i obavimo poslove. U redu, Jeffrey. Molim te, pazi na trg fontane. Sretno društvo! Gospođica Seli. Jesi li dobro, Vito? Reci mi gdje te boli. Da vidimo. Moje srce je tvoje. Maksimus, znaš što? Zdravo, Patku. Kej, Seli, hvala što ste došli. Ne moraš mi zahvaljivati, to mi je posao. Maksimuse, kako se osjećaš? Ja uopće nemam problema. Dobro sam, Seli. Hvala na pitanju. Ovdje ste. Vito, je li sve u redu? Ne znam. Moj motor je najednom škljocav i zveckav. Zveckavi motor? Možda je to nuspojava virusa. Becky, skenerska zraka. Dobro. Seli. Osjećam se sašavo u blizini Seli. Čini se da tvoj motor zaista zvecka. Vidiš? Rekao sam ti. Hoću li biti dobro, Seli? Reci mi istinu, Seli. Čujem zveckanje, ali ne vidim da nešto nije u redu s motorom. Slušaj, Vito, moram proučiti tvoj slučaj. U redu. Izgleda da mogu samo čekati. Dobro, nadam se da ćeš donijeti dobre vijesti. Da ću najbolje od sebe. Nemoj previše brinuti. Bolje da se vratim. Do vrtnog područja. I pažljivo pregledam Vitovu situaciju. Njegov softver može biti ugrožen. Čak i ako nema nikakvih mehaničkih problema. Idemo, Becky. Becky! Što misliš? Hoće li Vito biti dobro?
Ups, Au! oprosti, Patku, nisam naviknut na sve ove alate. Dobro sam. Pa, šteta što Alf nije ovdje da nam pomogne. Alf? Alf je jako spretan s alatima i priborom, Kate. Ovo bi bio mačji kašalj za njega. Pa onda, gdje je on sad? Gdje je? Alf živi u planinskom području, ali put je zatvoren. Nadam se da ćeš uskoro dobiti nadogradnju da možeš opet otvarati tunele. Alf, ha? Gotovo je. Ha? Provjerimo tračnice. Aha. Gospođica Sally. Sally. Želim biti s tobom zauvijek. Kao par tračnica koji ide zajedno, Sally. Selina prijateljica. Zdravo. Jesi li ti Selina prijateljica? Vito, spremna sam. Možeš li, molim te, odmah doći do platforme? Što? Selina platforma? Želi me vidjeti. Čekaj me, Sally, moj dražesni anđele. Dolazim po tebe. Da vidimo. Ajme meni. Pogledaj ovdje. Imamo problem sa automatskom raspodjelom sustava. Automatska raspodjela sustava? Ona automatski upravlja tokom energije. Aha, tako je. Ako ga ostavimo ovako, tok energije će se zaplesti i iscrpiti. Pa kako ćemo ga popraviti, Patku? Moramo pregledati svaki problematični odjeljak i rekonfigurirati ručicu. To ne izgleda tako teško. Nije jednostavno ko što se čini. Energija ima prirodnu sklonost za razdvajanje. Moramo doći do ručice prije toka energije. Inače će energija procuriti posvuda. Drugim riječima, ono što ti moraš je juriti brže od putujućeg toka energije. U redu. Dobro, onda to prepusti meni. Samo moram juriti jako brzo, zar ne? Što je to? Ovo je igračka vlaka napravljena za mjerenje brzine energije i vožnju usporedno s tokom energije. Zato ne dopusti da te prestigne, Kay. Shvaćam. Dobro onda. Priprema. Pozor. Kreni! Puno je sporiji od virusa. Ovo će biti jednostavno. Kay, prva ručica će se uskoro pojaviti. I krećemo. Jedna je spuštena. Gorila je narastao. Nisam ti rekao. Igračka raste kako skuplja energiju. Ne mogu vjerovati. I ide još brže. Rekao sam ti da neće biti jednostavno. Što se duže gorila vozi tračnicama, brži će biti. To je baš odlično. Zdravo. Pogodi tko je? Ja sam Vito. Draga Sally, donio sam ti cvijeće da ti zahvalim na ljubaznoj pomoći. Počeo sam se osjećati puno bolje. A sada kad sam ovdje, što kažeš na malo podešavanja? Sally, što je ovo? Vito, razmišljala sam o tome kako da te popravim. Što, zaista? Dugo sam razmišljala o tome. I jedini način da te popravim je da te rastavim i ponovno sastavim. Rastaviti me? I ponovo sastaviti? Umjesto da ignoriramo problem i čekamo da tvoj motor stane, mogu ti ponovno sastaviti sasvim novo tijelo. Čekaj malo, draga Sally, jesi li ti ozbiljna? Bez brige, ubrzo ćeš biti bolje.
O ne, to nije dobro! Skrivi smjer! Odlično, Kej. Još je jedna preostala. Sad je moj red. Kej, ova je zaista posljednja! Što? U redu? Gdje je ručica? Aha! Ova je posljednja. Gotovo! Rekonfiguracija završena. Jesi li dobro, Kej? Još uvijek mi zvoni u ušima. Jesmo li uspjeli sve? Rekonfiguracija energije je završena. Da! Stanje zalihe energije je sada stabilno. Nadogradnja vještine otvaranja tunela završena. Produkcija hrvatske lokalizacije NET. Prijevod i tehnička obrada Studio NET Zagreb. Uloge: Nikola Dabac, Marko Movre, Sara Spinčić. Kada sam uplašen, ti ćeš biti uz mene, jer ti i ja sad zajedno, to je sve što trebam. Jučer sam bio sam i sasvim usamljen, pruži mi ruku i dan će biti sjajan. Možeš pojuriti, ali kraja stići nećeš, mozak veliki, male seli i beki, on popravlja sve, Alf je pravi mudras, naš brbljavi patak i snažni moćni Viktor. Spasit ćemo, vlako svijet jurimo, ostvaruju se moji snovi, jurimo. Ponekad nam od ruke ništa ne ide, ali udružene ruke nepobjedive su.